samo komentar na ovo danas. Prvi dan, zapravo prvo ročište, prvo suđenje, kako je bilo oči u oči se vidjeti zapravo sa tom osobom u konačnici? Pa emotivno, strašno i u konačnici šokantno. Čuli smo svašta nešto i o vještačenju. Kakav je komentar na sve to što ste danas čuli? Pa evo, prvi komentar je taj da evo i sam sam prvi put saznao da će na sljedećem ročištu biti saslušan suvozač iz auta marke vozila Mercedes. Niste da sad to znali? Ne. A jeste li očekivali možda da će doći do novog vještačenja, do možda nekih novih nalaza? Kako ste zadovoljni što ste danas čuli? To je svakako bilo očekivano. Očekivali smo da će biti odrađeno drugo prometno tehničko vještačenje, ali evo ono nažalost neće biti odrađeno. Ne znam što bih dalje komentirao stvarno. Obrana je tražila da se pusti optužena na slobodu. Ponovno uzeti. Sudac je rekao ipak da se to neće dogoditi, barem do sljedećeg ročišta prvi deset. Da, pa ponovno kad sam čuo tu odluku, vratilo me na one proteste, na taj mindset tada. Ali evo vidit ćemo kako će se dalje situacija odvijati.